islamski učinjaci razilaze do kog vakta se može jesti i piti. Znači, ujutro, da se hud. Pa većina učenjaka kažu dok se ne počne pojavljivati vodoravno svjetlo na horizontu. To stavi imama četiri pravne škole. Vodoravno svjetlo, znači na horizontu se mora početi pojavljivati. A u tom slučaju je koje ide lijevo i desno. Od mjesta gdje izlazi šta? Sunce. Tog mjesta, znači ide lijevo i desno, ide vodoravno svjetlo. I uvijek s tim se navode predaje i to je ono što je poznato kod islamskih učenjaka. Došlo u hadisu kod muslima od Semure ibn Džunduba radijallahu anhu da je poslanik sallallahu rekao, sallallahu alaihi sallame, nemojte, kaže, da vas u vremenu iftara da vas obmane svjetlo Bilalov ezan i svjetlo koje pada kao snop svjetlosti prema horizontu. Sve dok se, kaže, ne pojavi vodoravno svjetlo. Jer to svjetlo koje pada prema horizontu, to je lažna zora. Ona nastupa prije prave zore, negdje je uočljivija, negdje je manje uočljiva, ali u osnovu ona nije, posle te zore nastupa tama. Pojavi se svjetlo i misliš gotovo zora, a u stvari ta nestane, znači tama biva i onda nakon toga ponovo biva, nastupa tek onda nakon toga prava zora. Došlo u hadisu Ibn Mesauda radijallahu ta'ala, koga bilježi muslim u svome sahihu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, zora je, ili kaže, nije zora kada se ovako desi, pa je sakupio prste i ukrenuo ih prema zemlji ovako spustio. To je kada pada šta? Snop svjetlosti s neba, znači prema horizontu. Nije tako zora. Nego kaže, zora je ovako, pa je stavio jedan, kaže prsta drugi i pokazao ovako. Znači nije kada je snop, nego kada je vodoravna, znači svjetlost, koja se pojavljuje na strani gdje treba izaći sunce, lijevo i desno. Od mjesta izlaska sunca. Jer sunce kako izlazi, naravno ta tačka gdje sunce izlazi, ona je najosjetljenija, je li tako, prilikom izlaska sunca. I onda se ona kako izlazi sunce, tako se ona polako širi, jeli, lijevo i desno.